the lesson is not the football. Kad je manji gubitak, oko 11 litar krvi koji naglo nastane kod ozljede velike krvne žile, također može biti smrtonosno. Kombinirano vanjsko unutarnje krvarenje kod ozljeda ili krvarenje iz neke od glavnih arterija može biti naglo intenzivno, da smrt nastupi gotovo istoga trenutka nakon ozljede. Za ozljedanje krvarenja i drugo po važnosti, samo ako treba najprije uspostaviti disaj. Znam simptomi nastavi krvarenja. Jedan, ozljede radi vanjskih krvarenja. Dva, bol, osjetljivo ili gubitak boje na sumnjivom dijelu ozljede. Tri, krvarenje iz usta, nosa, debelog crijeva ili drugih prirodnih otvora. Vrtoglavica. Vrtoglavica u odsutnosti drugih simptoma. Hladna ili vlažna koža. Tu pogled proširene zjenice, uznemirenost i skoba, slabo punjeno bilo, ubrzano mučnina i povraćanje, plitko, ubrzano disanje, žeć, slabost, osjećaj, besponovnost, sada ću ga vrlo. Gađi se s papirićima. Ona znači. Trdni se gađa, je. Jako i dugotrajno pacijent može upasti u šok, tako i sada ćemo imati izražene sljedeće simptome. Jako ubrzano i slabo bilo, ubrzano disanje, hladna, vlažna koža, nastupa, promjena, svijesti, ravnodušan, zastrešen, punjen i slično. Da bi se spriječili nastavno šoka koji je vrlo ozbiljno i za život opasne stanje, moramo šokre dostaviti krvarenje i nakon toga dati. Ovaki za mene. Vanjsko krvarenje dostavljamo sljedećim metodama. 1. Izdalnim pritiskom, 2. Elevacijom, 3. Pritiskom na točke pritiska, 4. Stavljanjem poveske. Važno je također voditi računa o mogućoj osobnoj infekciji. I uvijek staviti zaštitne rukavice prije početka rada. 1. Izravan pritisak. Izravan pritisak na ozljede
Izravan biti tako ovo je nadržena trivija metoda dobro na stvari. Može se napraviti nekoliko direktno našom rukom, rukavici na odjede. Zatim termalnom gazom našom rukom. Ili kompičnim izdavanjem. Ako je krvarin je srednji, ako treba. Tako termalnom gazom na odjede. Ako je nema onda tisu, moram to nešto drugo. Zbog toga napraviti pritisak na primjesku krvarenja. Va, držati vrst u predstavnicu 10 do 30 minuta, koliko je potrebno da krvarnje prestane. Pa je krvarnje dostavljeno, stav zavolj. Nikon je stira gaz koje smo ne stavili. To može ponovno uzrokati krvarenje. Pred gaze koje je napravljene krvnju, samo stavimo drugo i držimo dalje. Sve dok se krvarenje ne zaustavi ili dok bolesnika ne predam bolnicu. Ako se varen jako, ne smije zbog prijemije do natražnje gaze. Izravno rukom, rukavcu treba kresnu. Zapisala nas je na učinu nekih 10 papira. Izravno rukom na rukavcu treba prijeći na mjesto krvarenja, držati dok krvarenje prestane, kad krvarenje prestane, napravim kompetitivni zavod. Ovo je... Kompresivni zavod. Radimo tako da na sterilu gazu koju smo stavili na ozljedu stavimo neodmotani zavoj zarez koji s drugim zavojem čvrsto dok ne zaustavimo krvarenje. Nakon toga moramo kontrolirati bilo ili puls distalno od ozljede koje mora biti prisutno. Postoje međutim određena mjesta na tijelu gdje ne možemo staviti kompresivni zavoj. Gdje kompresiju možemo napraviti jednom rukom. Ponekad umjesto kompresivnog zavoja možemo upotrijebiti zračnu podlagu za zaustavljanje krvarenja. Dva elevacija, podzadnji udar. Elevacija primjenjuje u kombinaciji s izravnom kompresijom. Kada se radi o krvarenju ruke i noge na način da se podiže samo dio ruke ili noge koji je odiđen. Kreseli ninja. Ne izvodi elevacija da se radi ovdje. To meni piši ma. Maja. Maja. To meni piši. A ne. Dva, pritisak na taške. Ovo peperminta. A vajzavno kompresija, elevacija, nije slušla za ostav krvane. Treba primijeniti digitalnu kompresiju. A mjestima gdje ta serija može pretjeti. Uskočanu pola. Što je radi? Evo ga. To su poznate točke kompresije. Od kojih? Vera šipteske. Glavne vedljive na pijace. Ja sam sam sa jazom i jazom gdje sam kažu brz. Jaznak mar stavio. To pljavio. Brat pljavio. To pljavio. Ako pojedeš ko pljavio. Temporalno slavski ono i karotim. Neći ga ne stavio. Samo na jednu stranu. Samo na jednu stranu. Sve malo na arterije, samo na pritisak, mora se napraviti glavnom rukom.
će se odlučimo na poduzivanje, najbolje je potrebiti pravu povijest. Ali će ne vremo izbaviti materijal koji je tako tenik. Če ti mjesi rade, kada te vas pošavljamo? Ja se bi. Ovo je jebote. Nije, to zima. Abdominalno krvarenje, znači to se mora u vodoravni položaj staviti pacijenta. Ajmo da je signalno.